Dojeće svima, želim Luka Palić 30 kraj na YouTube, na Facebook, na Instagram, TikTok, ako možete lajke, preplatite, bilo bi mi drago, preplata je džabe, ono crveno da stisnete puno mi znači, možete kupiti kod mene majicu za 100 kuna, koji hoćete boj, koji hoćete broj, možete naručiti pjesmu za 100 kuna i možete nekom čestitati rođendan za 50 kuna na moj YouTube, sve to ide. Imate se u poruku i nasilje u obitelji, može neka reklama i sve. Evo, blagdan je, kaj je sad, ne mogu se vidjeti. Evo, da ti tako sam imao. Dan mrtvi, ja mislim da je dan mrtvi, ispričavam se. U utorak je dan mrtvi, pa ako možete otići svoje obitelji, nekom prijatelju, frendici ili nekome nas provo na groblje, zapali svijeću, ili ako imate veliko društvo, ne možete proći, dođite negdje gdje je groblje, zapalite svijeću kod križa nekog gdje ima, svako groblje ima neki križ. Zapalite svijeću, ono ako ne možete puno, ako ne možete proći sve u jedan dan, ono zapalite na dan mrtvih, za sve svijeću zapalite, ono kada ste svima bili. Pomolite se za mrtve da imaju svoj mir, da im je, da im bude sve oprošteno, da žive u miru, gore na drugi planetu, da ih, da se sjetimo na mrtvih i koje smo mrzeli, koje smo voljeli, da se sjetimo, da se pomolimo za mrtve, ne znam, ja sad to iz mozga radim, ali kažem, da se oproštimo, da idemo u budućnost, da se pomolimo za njihov mir, da se sjetimo i njih i njihove dane. Dan mrtvi su utorak i eto, želio bi, ako ne možete proći, zapalite svijeću jednu kod jednog križa, ako ne možete sve proći. Primjer velikog poznanstva koje imate, ili primjer, ne znam kako da vam upišem, zapalite jednu svijeću za sve, pomolite se za sve, za njihov mir, za njihovu obitelj, za njihove djecu, za njihove, zaviste, žene, muževe, nije, ne znam sad ko je, pričamo širo, majke, oca, djecu, nekog koji je izgubio nekoga, znači, ne znam sad, ja vam to radim iz ljubavi, ja ne radim to da izmišljavam sad da pišem, da ja to iz srca radim iz ljubavi sad, ako pogrešim, pogrešim, ali kažem da se pomolite za sve pokojne, da im da bude mir, da se pomolimo za njihovu obitelj, da se pomolimo za sreću njihove obitelji, da se molimo za budućnost, da smo tu uz njih i nemam ništa loše, ne mogu reći, mogu samo pogrešiti, ali to će ljudi onda iskoristiti, znači. Ljudi u životu čekaju neku grešku da bi mogli to umnožavati kuće, ali ja to radim iz ljubavi, pa ne znam, rekao sam se ovdje jedan put, ono, da se pomolimo za njihov mir i za njihovu obitelj koji je izgubio neko dijete, muža, ženu, mamu, tatu, baku, djedu i tako, eto. Da se pomolimo za sve pokojne njihov dan, pa da im baram, i opet kažem, ako ne možete proći sve, pomolite se kod jednog križa, dođite i pomolite se za sve one koje niste mogli proći, koje ste vzali. I koje ne znate, lijepo se pomoli, zapali svijeću za sve pokojne, za sve svijeta pokojne ljude, zapali svijeću, pomolit se. Možda ne znaš sve ljude, ali lijepo je zapali svijeću i pomolit se. Neko se može žrtvo za drugo, pa je strado, pa ga nema. Možda neko isto. Na, ima puno tu dosta priče, kažem opet, i lijepo je se sjeti sve mrtvih. Eto, sve najbolje vam želim, Luka Palić 30 kraj, ljubav prema vama i trudit ću se uvijek i da pogrešim, to je za ljude greš, ko greši taj radi, ko ne greši, taj ne radi, ja radim, znači grešimo svi, ko radi, svi mi pogrešimo. Eto, sve najbolje vam želim, pozdrav i da se pomolimo u utorak za mir pokojnima, njihov dan, da se sjetimo pokojne. Pozdrav svima i želim Luka Palić 30 kraj.